Bok svima, ja sam Paula Sambulić, dolazim iz Zagreba i u slobodno vrijeme bavim se ilustriranjem. Sve je počelo u vrijeme korone i zapravo nakon prvog zagrebačkog potresa u ožujku, kada sam zbog stresa zamolila prijatelje da nacrtam neku njima dragu uspomenu sa mnom. I to sam nekako kroz svoj maštoviti filter provela i kad sam njima to poslala, njima se to strašno svidjelo i na njihov nagovor otvorila sam svoj Instagram, Pikala sam Bina, na kojem možete pratiti moje radove. I na kraju je ta priča zapravo se proširila u nešto puno veće, ljudima se jako svidio moj rad i neke stvari s kojima se svi mogu poistovjetiti. I evo sad su mnogi počeli biti zainteresirani za svoje neke personalizirane ilustracije i preko brojnih životnih priča ja napravim neki rad gdje puno toga mogu staviti na jedno mjesto. Pa ako netko želi vidjeti čim se bavim, može posjetiti moj Instagram i uvijek mi se može javiti. Eto, to bi bilo to i nadam se da se vidimo uskoro.